Otkako je 1997. ušao u prvu hrvatsku nogometnu ligu, koprivnički Slaven Belupo redoviti je član elitnog razreda domaćeg nogometa. Doduše, rezultati su kroz godine bili promjenjivi, a najveći uspjesi ostvareni su sezone 2004. na 2005. kada su osvojili treće, te tri godine kasnije kada je Slaven kraj sezone dočekao na drugom mjestu prvoligaške ljestvice. U tom razdoblju stigao je i najveći uspjeh u hrvatskom kupu. U svibnju 2007. izborili su finale protiv zagrebačkog Dinama, predvođenog Modrićem i Eduardom, koji je u dvije utakmice bio uspješniji s ukupnih 2-1. Što se europskih nastupa tiče, nakon nekoliko pokušaja u tadašnjem Intertoto kupu, u sezoni 2007. na 2008. Koprivničanci su ispali u kvalifikacijama za kup UEFA, ali su već sljedeće sezone napravili korak više, te ih je u prvom kolu istoimenog natjecanja u dvije utakmice izbacio moskovski CSKA. Nakon toga Slaven je dva put zaustavljen u kvalifikacijama za novo oformljenu Europsku ligu, a 2012. nakon još jednog trećeg mjesta u domaćem prvenstvu, uzeli su i najveći skalp u dosadašnjim europskim nastupima, no domaća 2-1 pobjeda protiv Atletika iz Bilbaa nije bila dovoljna za prolaz. Uslijedila je smjena generacija, brojni igrači napustili su momčad, stjecajem okolnosti došlo je i do oslabljenja financijske podrške sponzora, a u takvim okolnostima stabilnost kluba i zadržavanje prvoligaškog statusa bili su glavni cilj vodstva. Prošle godine prvu momčad preuzeo je Željko Kopić, dotadašnji trener Zagreba. Bilo je nekakvih par opcija za nastavak karijere, međutim, ljudi iz Slovena, posebno direktor Šimunović i sportski direktor Omrčin Čeko, su uložili veliki trud, dosta smo razgovarali, jednostavno vizije su nam se poklapale, tako da kad sam čuo njihovu stranu priče i ono što sam ja htio kao nekakav svoj sljedeći korak, jednostavno smo se našli i odlučili se za tu suradnju da krenemo u ovu sezonu i to je apsolutno bilo nešto što je za mene bio onaj pravi sportski izazov. Osječki stručnjak brzo je analizirao situaciju i pohvatao konce, svjestan da pod svojim vodstvom ima momčad koja po igračkom kadru teško može igrati neku od važnijih uloga u domaćem prvenstvu. Situacija je, barem u odnosu na zlatno doba ovoga kluba, bila znatno drukčija. Zatekao sam momčad koja je prošle godine počela sezonu sa gospodinom Skorijom, nakon toga je tu bio današnji izbornik Čačić, završili su na 6. mjestu. Otišlo je par igrača, posebno se to odnosilo na igrače zadnje linije, tako da smo morali brzo reagirati, osvježiti kadar, priključili smo nešto i mlađih igrača, tako da smo u pripreme koje su bile dosta kratke, onako pokušali smo sve to skupa dovesti što prije na nekakvu kvalitetnu razinu, ali cijela prošla polusezona je prošla u tom nekakvom ozračju nestabilnosti. Nije bilo sve posloženo do kraja, tako da smo dosta oscilirali u igri i rezultatima. Vodstvo kluba od Kopića je tražilo stabilnost, zadržavanje prvoligaškog statusa bez nekog većeg stresa. Nije se dakle radilo o nekim nerealnim zahtjevima s obzirom na situaciju. Novi trener uspješno je posložio momčad, oslabljenu odlaskom nekolicine članova udarne momčadi, među kojima je bio i kapetan Mato Grgić, prvi strijelac momčadi Mirić, čak i oba vratara. Shodno tomu, došlo je i puno novih igrača, a prvoj momčadi priključeni su i neki klinci iz klubskog omladinskog pogona, koji su iskustvo stjecali u trećeligašu Koprivnici. Što se tiče Međimorca, Arapa, Jambora i svih ovih drugih mladih igrača koji dolaze, ja sam trener koji volim raditi s mladim igračima, volim gledati svaki dan kako napreduju. Oni su pokazali potencijal, pokazali su kvalitetu i sigurno da sam zadovoljan sa onim što su ovom prvenstvu pružili. Isto tako mislim da imaju jako puno prostora za napredak i da će biti još bolji i oni i ovi ostali koji dolaze iza njih. A da Slaven uistinu ne treba brinuti za budućnost pokazao je još jedan veliki klubski uspjeh ostvaren nakon višegodišnjeg posta, ulazak u finale ovogodišnjeg izdanja Hrvatskog kupa. Malo je tko vjerovao da farmaceuti u polufinalu mogu preskočiti favoriziranu Rijeku. Međutim, nakon poraza 2-1 u prvoj utakmici, na uzvratu u Koprivnici, Kopićevi izabranici odigrali su partiju sezone i s visokih 3-0 izborili reprizu finala iz 2007.
Jedan od onih koji su svojim zalaganjem znatno uticali na Slavenov ulazak u finale bio je iskusni Nikola Pokrivač. Nekadašnji hrvatski reprezentativac te član Varteksa, Dinama, Monaka, Red Bull Salzburga, Zaprešićkog Intera, Rijeke, karijeru je trebao nastaviti u izraelskom Makabiju, no njegov nogometni put naprasno je prekinula teška bolest zbog koje su mu nesuđeni poslodavci stopirali ugovor. Ostavili su ga bez angažmana i podrške, natjeravši ga da se sam bori protiv zloćudne bolesti. Pa ipak, Pokrivač je iz ove životne utakmice izašao kao pobjednik, a upravo je Kopić bio taj koji mu je spremno pružio ruku. Ja kad sam prvi put čuo šta se sve sa Nikolom izdogađalo, nisam imao ni jednog upitnika u vezi njegovog dolaska. On je tu došao, priključio nam se u treninzima bez da je imao i potpisan ugovor. Znači, meni je bilo bitno da čovjek nakon svega što je prošao da se vrati u sport, u nogomet, u nekakvo normalno funkcioniranje, a on je nama jednostavno donio u slačionicu jednu visoku razinu profesionalizma, jedne radne etike, i u tih dva mjeseca koliko je radio i sa momčadi individualno sa našim trenerom Zlatkom Vašićem, napravio je ogromne pomake i ovaj njegov povratak u nogometu u tim utakmicama protiv Rijeke, posebno ova kup utakmica, mislim da je to priča jednog životnog pobjednika. Pokrivač se svojem novom treneru odužio pogotkom Rijeci za 3-0, kojim je Slaven definitivno potvrdio ulazak u finale kupa. Nakon svega što je proživio, bio je to gol koji će pamtiti cijeloga života. Zabio sam taj gol koji je jako, jako bitan i za klub, a i za mene, ali eto, nisam ga proslavio, sam ga na svoj način, nisam baš nešto specifično slavio, jer ipak sam proveo samo jednu lijepu godinu u Rijeci, tako da iz poštovanja prema ljudima iz Rijeke isto nisam volio slaviti, mada je u meni se skupilo puno toga, ali eto, zadržao sam u sebi i, kao što sam rekao, iz poštovanja prema ljudima iz Rijeke, koliko god ja bio sretan i koliko god bilo teško u meni, nisam ga htio slaviti. Nekadašnji hrvatski reprezentativac dugo je od javnosti skrivao svoju životnu dramu. Samo njemu najbliži ljudi znali su kroz što prolazi, a upravo je njegov sadašnji trener Željko Kopić u tim ključnim trenucima odigrao jednu od glavnih uloga. Najviše se moram zahvaliti njemu koji me je praktički uzeo kad sam bio nigdje, kad mi je bilo najteže, kad nisam naučio li nastaviti neću, gdje ću, i on je bio taj koji je rekao da dođem ovdje, pruži mi šansu da treniram ovdje i također treneru Bašiću s kojim sam proveo 2 mjeseca trenirajući po 5 sati na dan i tako svaki dan. I eto, došao sam sa puno viška kilograma ovdje i uz njihovu pomoć opet sam se vratio, doveo sam se u red i eto, opet sam na 100% i to je, nisam još, ali kako stvari stoje i s kakvim trenerima radim, ubrzo će biti. Nikola Pokrivač u slačionicu je donio toliko potrebno iskustvo, što je posebno važno, znamo li da su Koprivničanci u prvom dijelu sezone bili skloni oscilacijama u igri, što se itekako odrazilo na njihove rezultate i stanje na ljestvici. Njegov dolazak dodatno je motivirao i suigrače, među kojima važnu ulogu ima još jedan internacionalac mlađe generacije, Filip Ozović. Rođeni Bjelovarac također je imao vrlo zanimljiv nogometni put. Počeo sam sa 6,5 godina u mladosti Ždranova, to je jedno mjesto pokraj Bjelovara. Mislim, oni uvijek imaju dobru školu nogometa, tamo je izašao Ognjen Vuković kao najpoznatiji igrač. Nakon toga, nakon što sam završio 8. razred, otišao sam u kadete Dinama. Tamo sam bilo mi je super, igrao sam za reprezentaciju do 17 godina. Bili smo na kvalifikacijama u Bugarskoj, taj nam je bio izbornik Ivan Gudelj i tamo sam stvarno dobro odigrao i vidio me scout Spartaka. I nakon toga je došao poziv Spartaka, eto, ja sam se odlučio na to. Mislim, to je velik klub i stvarno mi je drago što su me bili prepoznali. Nakon toga sam išao, do 18. godine sam bio u Zadru i kad sam postao punoljetan išao sam u Moskvu. Malo igrača već u toj dobi dobije priliku za inozemni transfer. Ima onih koji odobravaju takve aranžmane, no mnogi stručnjaci smatraju da tako mladi nogometaši ne bi trebali toliko rano odlaziti u inozemstvo. Kakva su Ozobićeva iskustva? To i nije baš lako otići tako od kuće. Mislim, tamo je ta jezična barijera, ruski jezik na početku, naravno ništa ne razumiješ. Malo sam s trenerom
pričao na engleskom s igračima, ali s vremenom ono, kroz 6 mjeseci sam već dobro naučio ruski jezik i eto, i tu mi je Stipe Pletiko sam malo pomogao i ljudi koji drže restoran tamo Dorian Gray, oni su već 20 godina Dubravko Horvat i Željko Blažinčić. Uvijek ono kad bi možda bilo malo teže, bio sam, ono, otišao bi uvijek kod njih u restoran i ono, tamo bi proveo vrijeme i bilo mi je malo lakše pošto sam imao njih. U jakoj konkurenciji u kojoj se favoriziraju domaći nogometaši, Ozobić se kao stranac u Spartaku nije uspio nametnuti. Uslijedila je posudba u Hajduk, no tamo su njegov igrački put usporile brojne ozljede, zbog kojih se nije skrasio ni u Splitu. 2013. su, međutim, njegov potencijal prepoznali ljudi iz Slavena, a Ozobić nije dugo dvojio. Pošto to dugo nisam igrao, bio sam ozlijeđen. Eto, ono, odlučio sam se za tu jer ono, blizu mi je doma, prva liga je Hrvatska i stvarno mislim da nisam pogriješio s dolaskom ovdje. Filip je s 25 navršenih godina jedan od predvodnika nove generacije farmaceuta, nogometaš oko kojeg se vrti Slavenova igra. Uz Nikolu Pokrivača, koji je nesumnjivo najiskusniji igrač Koprivničkog kluba, Ozobić je također jedan od onih koji mlađim suigračima imaju što reći i pokazati. Kad već spominjemo nogometaše o kojima će ovisiti klubska budućnost, jedan od takvih svakako je Nikola Jambor. Ja sam ovdje od svoje 6. godine i marljivo sam radio da dođem do ove pozicije, tek sam praktički ove sezone pod vodstvom trenera Kopića dobio pravu priliku koju znam se da je trener zadovoljan sa mnom i ja ću se čim više bolje iskoristiti tu priliku. Pa za mene to fantastičan osjećaj jer sam ja dijete kluba i meni je ovaj klub sve. Uz Jambora svoju minutažu dobro koriste i njegovi mladi suigrači Vinko Međimorec i David Arap. Kako je riječ o nogometašima s velikim potencijalom, puno toga ovisit će o radu stručnog stožera. Pod vodstvom trenera Kopića se radi iznimno odlično i naporno. Mislim da još nismo zapravo ubrali sve plodove našeg rada. Mislim da tek od nas možete najbolje očekivati iduće sezone. Postigli smo taj fantastičan uspjeh ulaskom u finale kupa, ali u prvenstvu još to nije prava razina. Tako da sljedeće godine očekujemo puno veći plasman. Upravo bi nastup u finalu Hrvatskog kupa trebao biti kruna sezone u kojoj mladi Slavenovi asovi namjeravaju dokazati da nisu slučajno dobili priliku. Trener Kopić, rođeni Osječanin, 11. svibnja u Gradskom vrtu osjećat će se kao na domaćem terenu. Za razliku od 2007. kada su se igrale dvije, pobjednika kupa ovaj put dobit ćemo u samo jednoj utakmici. Utakmici u koju Slaven ulazi maksimalno motiviran i bez unaprijed pripremljene bijele zastave. Uostalom, u jednom susretu sve je moguće, a Nikola Pokrivač svojim je oporavkom i golom svima u klubu dokazao da se čuda ne događaju negdje drugdje. Sigurno da taj gol ima jednu simboliku i da može biti u datom trenutku uzor i slika mnogim mladim ljudima koji uđu u nekakve životne situacije, probleme bilo koje prirode, da je uz ogromnu količinu vjere, rada, energije, da je u životu sve moguće.